I na ovoj utakmici bit ćemo bez podrške naših navijača koja će nam sigurno faliti. A prije nego što čujemo izjave igrača o današnjem susretu, htio sam vam malo pokazati Oslo, kako sam ga doživio i kako sam vidio Norvežane. Na prvi pogled vidi se da je zemlja uređena i da je standard na vrlo visokom nivou. Grad je mješavina stare kulturne baštine i modernog dizajna koje recimo na njihovoj rivi djeluje poput neke druge svemirske galaksije. Ljudi, osim što su prepoznatljivi po svojoj puti, svjetloj puti i pjegicama, čini mi se vrlo susretljivi i željni zabave. No bojim se da neću nasjesti ni na jedan osmijeh, jer otići na pivu recimo ovdje je strašno skupo, otprilike 80 kuna pa samo na više, a tek večeru bio bi pravi izazov. Zato posvetit ćemo se nogometu i čuti što naši razmišljaju prije utakmice s Norveškom. Teško je govoriti ovoga, bez obzira na nedoći nedostatak, rezultat taj koji ovoga te u svakom smislu i određuje. Činjenica je da nismo pobijedili i samim tim smo podbacili. Uvijek je lako poslije govoriti da je ušla neka na početku, u ovom slučaju nije. Azerbejdžan je zaslužio taj bod jer su se dečki bacili na glavu i od prve do sedmije minute su dali sve od sebe. Ja im čestitam na tom bodu, a mi se okrećemo Norveškoj i gledamo tu našu priliku da potvrdimo taj prolaz. Pa dobro, ja uvijek gledam kroz kolektiv, znači to je team work. I ako ekipa djeluje dobro, onda i pojedinac radi ono što treba napraviti. I to tako, ja mislim da svi trebaju gledati, ali jednostavno juče mislim da smo podbacili u koncentraciji i tu je bio ključ utakmice. Norveška je jedna po meni dobra momčad, dobro izbalansirana momčad koja ga doživjela debakl kod nas na Maksimiru 5-1. Svi smo vidjeli ovoga, tu utakmicu kako je bila, možda tih 5-1 malo previsoko. Ne, oni su sigurno bolji od toga, ali svejedno smatram da smo mi favoriti protiv njih i na njihovom terenu, samo to je ono do čega se uvijek poslije dođe, to treba pokazati na terenu, ne, jer ništa ne vrijedi to što se priča prije. Pa dobro, to je pitanje za izbornika. Mislim da je svaki igrač spreman da odgovori svi 90 minuta i vidit ćemo koju će izbornu taktiku postaviti, to nije pitanje za mene. Pa ne mislim da će biti slična, mislim da će biti teža, da će biti teža fizički, jer Norvežani sigurno neće ko Azerbejdžanci, ko Azeri stati ovoga iza i čekati neku priliku iz kontre. Oni će, to će možda biti jedna od ideja, ali oni po svojoj tenciji će htjeti i domaćeg terena i publike koja će ih nositi, vjerojatno će htjeti još više, jer u neku drugu ruku njima i treba pobjeda iz te utakmice. Evo, stigli smo danas iz New Yorka, došli smo malo vidjeti grad Oslo, Norvešku i našu repku, kako igraju. Ja isto pokušavam što više pratiti kad god dobijem priliku. Bio sam i u Islandu, evo sada u Norveškoj, iću u Francusku vjerojatno i tako. Glavno da smo tu i da gledamo naše, da kako igraju, i najvažnija stvar je da odemo doma sretni i s pobjedom.